Evo još jedan zadatak. Nakon poskupljenja od 10%, pa još 20%, nova cijena proizvoda je 14 kuna. Pitanje je kolika je početna cijena. Budući da postotke uvijek računamo na postotnu cijenu, tu početnu ćemo nazvati sa x. Dakle, početna je bila x i proizvod je poskupio za 10%. Dakle, ja još dodam 10% od tog x i dobio sam prvu novu cijenu. Nakon toga je proizvod poskupio još za 20%. Kad je proizvod ovoliko koštao, dakle to je sad nakon prve promjene, sad je poskupio još 20% od ovog iznosa. Dakle, plus 20% od ovog iznosa. Znači, ne od početne cijene, nego od ovog. I dobili smo novu cijenu 14 kuna. Ispravite grešku ovdje. 20% od ovoga, znači taj cijeli izraz moram staviti u zagradu, jer su tu dva člana. I sad idemo to računati. 10 stotnina, to je 0,1, plus ovdje 1x, to je 1,1x. Plus 20 stotnina, to je 0,2. Ja rješavam ovako, vi možete na bilo koji način, vi možete to ostaviti sve sad u ovim razlomcima. 1x plus ovo ovdje 0,1x, dakle 1,1x jednako je 14. 0,2 puta 1,1 je 0,22 plus ovih 1,1x, to je 1,32x je 14. Sve dijelim sa 1,32 i dobit ću početnu cijenu, koja iznosi 10,6060 i tako dalje, 6 nula se ponavljaju. Budući da se radi o iznosu cijene proizvoda, moramo ga zaokružiti na dvije decimale, jer imamo kune i lipe. Dakle, 10, treća decimala je 6, što je veće ili jednako 5, dakle, prethodno uvećavam za 1, 10,61 kunu. E sad ovako, u prethodnim videojima sam rekao kad imate sustave, kad imate ove jednadžbe sa razlomcima i decimalnim brojevima, da ih sve prebacujete u razlomak. Ovdje mi je meni malo zgodnije radi s decimalnim brojevima, pa sam vam prikazao to i na ovaj način. Kad se radi o iznosima, dakle novčanim iznosima, tada mi je draže raditi u decimalnom obliku, zato što konačni rezultat, na primjer, ako dobijete u razlomku 7 polovina, a radi se o novčanom iznosu, nekako je prirodnije da onda budu decimalni brojevi. Dakle, možete prebacivati u decimalne brojeve ako je to iznos u kunama. Hvala što ste gledali ovaj video.